Postoji jedan miris, taj nesavršeni miris Bosne bez kojeg čovjek ne može. Bosna je divnih ljudi dala, divnog morala dala u prošlosti, divne upute kako se ljudi trebali ponašati u cijelom svijetu. Ja pošto se bavim muzikom, meni je sevdah nešto što je za pokazati, nešto za favorizovati, nešto, sva ta istorija sevdaha mi je reprezentativna i tekako. Lijepo je kad u svakom gradu, u regiji dođeš i ponosan si što si Bosanac, što si Sarajlija i što ispred tebe stoji 20.000 ljudi na trgu u bilo kojem gradu i vole te i znaju da dolaziš iz Bosne i vole Bosnu, vole tebe. Riječ Bosna je personifikacija dobra. Jednog iracionalne dobrote koja samo postoji u ovim krajima.